Meni se jako svidjelo cijelo predavanje jer mislim da je bilo jako zanimljivo da su nam približili neku novu vrstu glazbe koju mislim da dosta mladih danas ne sluša. A jako nam se svidjelo što je također i dvorana bila prazna pa smo mogli sami vidjeti kako to izgleda onako u živo. Prikazivo instrumente, to je bilo zanimljivo. Ovdje skladateljica koristi tri metronoma kao instrument. Zapravo tu idemo na poveznicu naziva skladbe clocks. Znači oni nas podsjećaju na vrijeme koje prolazi. Thank you.